Hozzászólóként Borzan képviselő asszony szólítom. Gospođo predsjedavajuća, regulativa o novoj hrani je važan zakon kojim bi se trebalo urediti proces odobrenja i kontrole nove hrane na tržištu Europske unije. Njome bi se trebala podići razina sigurnosti potrošača i urediti funkcioniranje unutarnjeg tržišta. Ukratko, ako naši građani žele jesti skakavce ili egzotične bobice, ti proizvodi moraju biti zdravstveno ispravni i sigurni, ali i odobreni po ujednačenoj proceduri. Može se reći da su ti ciljevi ispunjeni, no u konačni dokument nisu ušli propisi o mesu kloniranih životinja i definicije nanohrane kojima bi se zatvorile potencijalne pravne rupe. To se još može ispraviti poslijepodne na glasanju, no ostaje vidjeti kako će se postaviti većina u Parlamentu. Imamo priliku donijeti dobar zakon koji će ići na korist našim građanima i poduzetnicima i zato bi bilo šteta propustiti ovu priliku. Hvala. Köszönöm szépen képviselő asszony, és azt is, hogy nagyon jól gazdálkodott az idejével. Ezzel a képviselői hozzászólások végére értünk, és áttérünk a catch the eye eljárásra. Mindenkinek szót szeretnék adni, kérem tartsák az időkeretet. Elsőként Hetman képviselő úrnak adok szót. Mr. Hetman, you have the floor.